Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, ovo su vijesti koje donosimo. Nova namjena božićnih drvaca. Recikliranjem postaju malč koji sprječava rast korova. Stanovnici Pitomače svoja su drvca predali komunalnom poduzeću koje ih nakon odvoza zbrinjava na odlagalištu biootpada. Mjesec je dana do Virovitičkog sajma. Viroexpo svoja vrata otvara 16. veljače. Trajaće 3 dana, a organizatori očekuju rekordnu popunjenost. Neobičan hobi za jednog 16-godišnjaka. Gimnazijalac Mihael Šuprna iz Virovitice uzgaja kuniće naše autohtone pasmine i na izložbama osvaja nagrade. Svake godine nakon božićnih i novogodišnjih blagdana kada raskitimo božićna drvca, potrebno ih je i primjereno odložiti, odnosno prevesti na odlagališta. Na području općine Pitomača to su danas učinili djelatnici komunalnog poduzeća. Božićna drvca su prikupili, a zbrinut će ih na bio odlagalištu Virovitičke flore. Na taj način čuvaju okoliš, a drvcima daju novu namjenu, jer nakon recikliranja mogu se koristiti kao malč prekrivke koje u vrtovima sprječavaju rast korova. Nakon božićnih i novogodišnjih praznika, mnogi građani ne znaju kamo bi odložili svoja drvca. Pitomačani za to ne moraju brinuti, jer se komunalno Pitomača i ove godine pobrinulo za odvoz svih drvaca. Mještani jednoglasno podržavaju ovu akciju. Pa da, jer kud će ljudi s tim? Možda je to bolje da odvezu nego da po dvorištu malo po malo sjeckaju pa je nered. Dobro, svako ima svoje mišljenje. Svakako. Zašto? Pa zato da se to sve iskoristi što se može, da nema smeća i sve je okej. Okay. Danas se odvoze božićna drvca i reciklirat će se. Što o tome mislite? Podržavate li vi tu akciju? Podržavamo, u svakom slučaju. Jer to je bar nekaj dobro da se kod nas napravi. Pa su tako svi oni koji su imali prirodna drvca ista već i odložili na javne površine. Da, jesmo, odložili smo. Nisu vam pokupili? E, to ne, još. U stvari jesu, lakše, da, jesu, ali ne znam kada. Jeste li vi ostavili svoje drvce možda? Nažalost nisam, mi smo s druge strane mosta, mi smo na križnici, pa imamo tamo uvijek nekakav deponiju i otpad i ostavljamo. Ja sam sebi kupila umjetnog i bez brige sam. Čisto otkitim, posložim bez brige. Jeste li vi odložili svoje drvce? Jesmo, to je rješeno. Za razliku od umjetnih koja se raskite i potom vrate u svoje kutije, prirodna se drvca tretiraju nešto drugačije. Radnici komunalnog godinama skupljaju prirodna drvca i kažu uvijek ih ima i skupljaju ih i po nekoliko dana. Pa ima kako kad, negdje ima više, negdje ima manje, sad smo evo 2 dana, 3 za redom skupljali. Svake godine sredinom siječnja skupljamo božićna drvca koje ljudi ostave na javnim površinama da se one ekološki zbrine, idu ovoga u bio otpad, vozimo ih u Viroviticu, na gradsku deponiju kojom gospodari Flora i tamo se one zbrinjavaju. Ako vidimo negdje da ima više božićnih drvca, dan dva ranije dođemo, pokupimo da nam sve ne ostane za jedan dan. Tradicija je ovo koja pomaže građanima, ali se na ovaj način i čuva okoliš. Tu praksu već provodimo niz godina i mogu reći da su ljudi to sve više prihvatili. Sad, istina je Bog da možda ima s vremenom na vrijeme sve manje, jer ljudi prelaze na ekološke ovoga, na plastična drvca i tako, ali još uvijek ima dobar dio ljudi koji imaju prava božićna drvca. Važno je reći da su prirodna drvca biorazgradiva, te se samim time ne smiju spaljivati u kaminima i pećima. Na odlagalištu će se usitniti i moći koristiti kao malč prekrivka za zadržavanje vlage i sprječavanje rasta korova. Mjesec je dana do, kako ga mnogi nazivaju, sajma s dušom. Ovogodišnji 27. po redu Viroexpo vrata otvara 16. veljače i trajaće uobičajeno 3 dana. I ove se godine održava u izložbenoj hali Viroexpo, a organizatori očekuju izvrsnu popunjenost. Do sada je rezervirana polovica izložbenog prostora, a prema dosadašnjem iskustvu sajam bi trebao biti popunjen do kraja siječnja. Županija partner 27. Viroexpa bit će osjećati
Osječko-baranjske županije, a cijena ulaznice za odrasle samo 2 eura, dok je za djecu do 12 godina starosti ulaz besplatan. '27. sajam po redu i ja se nadam da će biti najveći do sada. Prošle godine smo oborili sve rekorde. Nakon pandemijskog razdoblja izlagači su bili vrlo uspješni, vrlo zadovoljni, uspješno su imali prodaju, a ove godine evo, svi kontakti koji se ostvaruju s njima, oni pokazuju da će dodatno povećati svoje prostore, dodatno izložiti više proizvoda, tako da se ne bojim da će i ovaj sajam biti vrlo uspješan. Mi svaki kvadrat gledamo da popunimo maksimalno dobro, maksimalno da iskoristimo cijelu halu, a ja znam da ćemo mi već u idućim godinama imati problem sa našim prostorom kojeg smo izgradili, jel tako, znate da smo izgradili našu novu halu 2019. godine, imat ćemo problem u narednim godinama, ali će nam trebati više prostora. Sada trenutno imamo 5200 kvadrata unutarnjeg prostora, zatvorenoga, 1000 kvadrata imamo natkrivenog prostora, i imamo zapravo, ja bih rekao, neograničeno vanjskog prostora, ali mi nekako koristimo nekih 14.000 kvadrata vanjskog izložbenog prostora gdje se nalazi naša poljoprivredna mehanizacija i oprema. Nekoć vrlo popularan uzgoj kunića na obiteljskim gospodarstvima posljednjih je godina gotovo iščezao. Razlozi su mnogobrojni, od manjeg broja radno sposobnog stanovništva do smanjenog interesa za konzumaciju te vrste mesa. No Mihael Šuprana iz Virovitice ne dopušta da uzgoj ovih životinja padne u zaborav. Iako srednjoškolac, sve svoje slobodno vrijeme taj 16-godišnjak rado posvećuje ljubimcima. Na njegovoj se farmi, tako između ostalog, može vidjeti i hrvatski veliki opaljeni kunić, naša autohtona pasmina. Evo priče. Ovako izgleda Mihajlova svakodnevica. Strast prema životinjama ovaj 16-godišnjak gaji cijeli svoj život. Ali kunići su, kako kaže, ipak zauzeli posebno mjesto u njegovom srcu. Ljubav prema kunićima se zapravo izrodila iz ljubavi prema zamorcima. Još sam ja kao mali prvo krenio sa pticama. Kasnije je bilo žao, one jako kratko žive i nisam to htio, svaki put mi je bilo jako žao, pa smo imali male sahrane ptica. Krenio sam s kunićima, oni su imali nešto dulji životni vijek i kasnije sam razmišljao, hajde da to probamo nešto još uvećati. Pa se tako njegova mala farma u godinu i pol povećala na 20 kunića. Osim lavolikih, Mihael uzgaja i hrvatske velike opaljene kuniće, rijetku hrvatsku autohtonu pasminu. Hrvatska pasmina, ona je došla slučajno. Ja dok sam ju uzimao nisam ni znao da postoji. Ali zaljubio sam se u nju zato što je baš hrvatska pasmina i rekao zašto ne. Ako je Hrvatska, da promičemo i malo hrvatske pasmine. Ima oko 20 kunića, sad nisam siguran broj, mislim da 22. S tima najviše ima lavolikih. Iako se s njima ne planiram previše ovaj tu budućnosti, mislim nabaviti drugu hrvatsku vrstu, jer sam sad baš u hrvatske vrste zaljubio, dalmatinskog reksa mislim nabaviti. I upravo mu je uzgoj hrvatske pasmine donio izvrsne rezultate i već 3 diplome na koje je, kao mladi uzgajivač ističe, posebno ponosan. Na prvoj izložbi, to je državna izložba mladog uzgoja, nisam imao šampiona, ali sam imao vrlo dobro ocjenjeno kunića i zato imam diplomu. Nakon toga išao sam na državnu izložbu hrvatskih pasmina i tamo sam osvojio šampionsku titulu sa 96,5 bodova. I odmah nakon toga, za mjesec dana, nastupio sam na glavnoj državnoj izložbi u Virovitici i tu sam također osvojio šampionsku titulu sa istim kunićem. A riječ je o Zekoslavu Mrkvi, dvostrukom državnom šampionu i mezimcu svih članova obitelji Šuprna. U njihov se dom uselio prije nešto manje od 2 godine i od tada uljepšava svaki njihov dan. Ja sam njega nabio dok još bio mali. I onda sam ja njega tu razvijao, učio stavu, brinuo se oko njega, hranio ga i zapravo stekao to da danas ima titulu šampiona. To se zapravo postiže sa njegovim odlikama. On se zapravo razvija svoj oblik tijela ovisno o koliko njemu date pažnje. Ja sam njemu puno posvećivao pažnju i ja i moja mama ga je baš, mama ga baš obožava. Ja volim tu doći, meni je tu raj. Ja kad dođem tu, kad njih vidim, on hrani, ja malo prošetam kad mogu. Meni je to lijek za dušu jer ne možeš ti ni na mobitelu, ni na laptopu, ni na televizoru to doživjeti kao što to možeš živjeti uživo.
a kako bi postao državni šampion, Zekoslav je morao posjedovati sve karakteristike koje odlikuju hrvatskog opaljenog kunića. Ovo je bijelo opaljeni. Bitno je reći da oni moraju imati bijela obilježja na ušima, ovako iza vrata koje idu u taj nekakav čudni trokut. Ispod vrata oko očiju, ne previše opaljena njuška. Na trbuhu mora imati bijelo i na šapicama, ispod šapica i iznad noktiju također bijelo. S time da donja dlaka, koja se kad puhnemo, mora biti tamno plava ili ovako siva. U srednjoškolske obveze kojih, kako kaže, nije malo, Mihajl ipak uvijek nađe vremena za svoje ljubimce. Od njihovog uzgoja nema nikakve financijske koristi, no najveća mu je radost kad mu kunići pokažu svoju ljubav i privrženost. Potica nema, hrana je pa skupa koliko mi moramo koristiti, sjeno uzimamo od poljoprivrednika, tako da to nije neki veliki novac, ali sve u svemu, ako bi zbrojili i posao i ljubav koju uložimo u njih i hranu i sve ostalo, i da prodamo neki dio kunića, nama se ne može vratiti ni 30% od ono što smo mi uložili. Svi misle da kunići nisu životinje za ljubimce, jako se varaju, jer kunići mogu biti jako velike maze i jako puno toga ti dati, vratiti. U budućnosti bi, ističe Mihajl, svoju farmu volio proširiti na 80 kunića, a želja mu je i napredovati do titule suca. U svu podršku koju ima od obitelji, nije za sumnjati da će mu se želje i ostvariti. Ostaje nam još pogledati vremensku prognozu. Sutra će biti umjereno i pretežno oblačno, mjestimice s kišom, uglavnom na Jadranu i uz njega. Oborina će biti češća u drugom dijelu dana, a na širem riječkom području i obilna. U unutrašnjosti se u noći i rano ujutro slaba kiša može smrzavati na hladnom tlu, ponajprije u gorskim i središnjim predjelima. Na kopnu će popodne zapuhati umjeren do jak jugozapadnjak. Na moru će puhati umjereno i jako jugo i južni vjetar. Najniža jutarnja temperatura uglavnom će biti od minus 4 do 1, na Jadranu i u unutrašnjosti Dalmacije i Istre od 5 do 10. Najviša dnevna od 6 do 12 na Jadranu, od 12 do 17 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike na području Hrvatske bit će nepovoljne. Zbog nadolazeće promjene vremena, jačanja južine te porasta na oblake i temperature zraka, meteoropati mogu imati glavobolju, bolove na mjestima ranijih ozljeda, smanjenu koncentraciju kao i poteškoće sa snom u noći na četvrtak. Idućih će dana biti pretežno oblačno, povremeno s kišom, češćom i obilnijom na Jadranu i uz njega, osobito u četvrtak kad može biti praćena grmljavinom. U petak, uz izražen pad temperature, kiša će u unutrašnjosti prijeći u snijeg te će se stvarati snježni pokrivač, osobito u gorju. Susnježnice i snijega može biti i na sjevernom Jadranu. U subotu je izgledno postupno smirivanje i razvedravanje, najkasnije u Dalmaciji. Puhat će umjereni jak jugozapadnjak, na moru jugo, a u petak će okrenuti na sjeveroistočnjak i sjeverozapadnjak, duž obale na jaku i olujnu buru. Toliko za danas, gotov je dnevnik. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Vidimo se sutra u 18.30. Do tada, lijep pozdrav.